mogućnostima. U takvom svijetu obrazovanje postaje ključno ne samo za pojedinca, već i za cijelu našu zajednicu. Danas je zaista vrlo značajan dan jer danas dodjeljujemo priznanja 54 najbolja učenika i to iz 27 osnovnih škola i 27 srednjih škola iz Federacije Bosne i Hercegovine. Biće dodijeljena priznanja i školama koje su davale podršku naravno svih ovih godina da bi djeca danas postigla ove izvanredne uspjehe. I dalje ćemo naravno podržavati sve aktivnosti, dakle zaista graditi tu priču sa svim osnovnim i srednjim školama u Federaciji Bosne i Hercegovine za najbolje učenike u želji prije svega da ta djeca ostanu ovdje u okvirima granica dakle, Bosne i Hercegovine, da ne odlaze negdje vani, nego da to znanje naprosto zadržimo u našoj zemlji. I svim učenicima ja iskreno želim poručiti s ovog mjesta danas da sam ponosna i da mi danas slavimo njihove uspjehe. I da zaista ti uspjesi jesu svjetlo nade za budućnost ove zemlje. I s te strane se nadam da će ih i današnje nagrade potaknuti da dalje tragaju za znanjem, da istražuju, dakle, da istražuju nove mogućnosti naprosto koje će biti njihova težnja ka i daljoj izvrsnosti. I da, mislim da će postići jako puno zaista, jer podrška ne izostaje, podrška neće ne izostati svi ovih narednih godina koje dolaze. Ja bih se htjela zahvaliti Federalnom ministarstvu obrazovanja što nas je okupilo i pozvalo u ovako lijepom broju, također što je prepoznalo trud i uspjeh svih ovih učenika i što ga promovira na ovaj način. Nadam se da će ovo ostaviti dobar dojam i motivaciju za sve sljedeće generacije da kao poticaj na što bolje učenje uz uspjeh. Za mene je ovo danas jedan jako veliki dan zbog toga što mimo toga što promoviše i afirmiše moj uspjeh, afirmiše također i uspjeh mojih kolega. Mi smo mladi, mi smo Bosna i Hercegovina i zapravo mi smo oni koji će sutra graditi ovu zemlju.